Ivica Granić, Ivan Puđa i Gordan Čelar su dobitnici Kolosa u ovoj kategoriji kao voditelji radova na projektu izgradnje Pelješkog mosta. Pelješki most sam po sebi je toliki izazov da nije bilo moguće reći ne. Za mene znači životno djelo u stvari. Djelo koje se ne ponavlja. To će uvijek biti nešto na što možemo biti ponosni. I rekao bi da to ne shvaćamo jer je nama to svakodnevica. Gordan Čelar angažiran je na projektu kao voditelj građenja u dijelu pristupnih cesta Pelješkom mostu. Čelarovo bogatstvo domaće i međunarodno iskustvo doprinijelo je uspješnoj provedbi ovih radova, kao i usklađivanju dijela radova s radovima na mostu. Uvijek sam težio i imao sam niz tako velikih projekata, bio sam gladan velikih projekata. Tako da je ovo nekako rezultat svih tih mojih projekata. Ivica Granić je na projektu Pelješkog mosta angažiran kao voditelj radova u više različitih radova od samih početaka projekta 2018. godine. Počeli smo skromno, upoznavajući se sa kineskim kolegama, približavajući im cijelu tu našu hrvatsku legislativu, EU pravilnike i norme. Ja sam konkretno počeo u odjelu kontrole kvalitete. Kroz taj odjel kvalitete je raslo i neko naše povjerenje međusobno i poslije sam došao do imenovanja za voditelja radova na više dijelova ove građevine, što mi je neobično drago. Ja uvijek kažem, ovo je fizički dio građenja, ovo je jedna konstrukcija koju svi mi vidimo, ali stvarno tijekom tog procesa trebalo izgraditi jedan most i među nama. Taj most među nama je 10.000 km određenih razlika u poimanju struke, života, navika, pristupa problemima. Tako da, evo, mislim da smo i ne samo ja, nego i svi kolege koji su hrvatski radili na ovom projektu, dali svoj jedan doprinos da se taj most još jedan izgradi i da ovo sve skupa bude na zadovoljstvo i nama koji tu gradimo, a i onima koji će danas sutra koristiti taj most. Ivan Puđa je kao voditelj radova također bio angažiran na projektu od samih početaka. Bio je uključen u sve procese izrade privremenih potpornih konstrukcija, montažu čelične rasponske konstrukcije, kao i pripremu ključnih projektnih rješenja u koordinaciji s kineskim kolegama. Izazova je bilo strašno puno. Sve što se radilo, tako reći, svi dijelovi konstrukcije koji su se radili su u jednom dijelu bili rekordni. Dosegnuti odmah u startu svjetski rekord u duljini pobijanja pilota u jednom komadu. Znači, pobijani su piloti do duljine 130 metara, što je bio neko vrijeme svjetski rekord. Spojni segmenti, to su bili segmenti duljine 52 metra, to su bile težine dizanja preko 900 tona i ti segmenti su doslovno ovješavani na centimetarskom razmaku. Uz kulminaciju koja je dosegnula svoj vrhunac 28.7. prošle godine, što vjerujem da je većina ljudi pratila na svojim ekranima, to je isto bila montaža tih spojnih segmenata koji su zatvarali glavne raspone. To je isto jako bilo izazovno, pogotovo u ljetnom periodu velikih temperatura kada čelična konstrukcija jako temperaturno radi, tako da se sve moralo završiti u toku jedne noći. Ovdje je bila jedna velika grupa, veliko učešće hrvatskih inženjera, hrvatske struke, koja je veliki doprinos dala u svemu ovome. I drago mi je, evo, baš iz te pozicije da smo nagrađeni, da smo prepoznati na ovome projektu. Ja mislim da je važno da se i voditelje građenja, inženjere gradilišta na neki način afirmira. Možda to i nije čest slučaj, ali mislim da ti ljudi svojim profesionalizmom, svojom žrtvom i odvojenošću možda od obitelji na raznim projektima diljem Hrvatske zaslužuju jednu dodatnu i afirmaciju. Evo, ja sam sretan i zahvalan što je komora prepoznala takvu potrebu i evo dodijelila ovu nagradu. Ja sam došao dole, da, i sad sam mlad, a tad sam bio još mlađi. Došao sam dole, uklopio se u jedan tim. Mislim da gledam ovo što sam dobio, da su kroz mene dobili i ovi hrvatski inženjeri tu nagradu, dio te nagrade. Hvala i mojoj gospođi i svoj mojoj dječici što su bili toliko strpljivi i neprestano u sve te moje projekte. Uvijek ćemo se rado sjećati, ja sam inače stanovnik ove županije, puno mojih prijatelja, rodbine, znalaca imaju i povijest i potrebu korištenja ovoga projekta, tako da je to još jedna dodatna satisfakcija u svemu ovome skupa. Svi ti moji projekti, ništa od toga ne bi bilo bez podrške familije i posebno supruge koja je trpila svako moje gradilište i imala razumijevanja i veliko je hvala, puno ljubavi i za suprugu. Pa ja bih se posebno htio zahvaliti svim kolegama
u China Road and Bridge Corporationu i kineskom osoblju i hrvatskom osoblju. To je bilo uključeno direktno preko 25 inženjera. Prošao se u svojoj karijeri čudo tih projekata, mnogo tih projekata i uvijek, čak i kad se vratiš nakon nekog vremena na taj neki projekat, uvijek te obuzme ponos. Bilo koja građevina, bila to brana, most, vijadukt, ovo je opet nešto posebno, ovo je šlag na torti. Čestitamo inženjerima Graniću, Puđi i Čelaru na nagradi.